ono na prošloj emisiji. Šumicu su svi shvatili ko skeč, ali to je ono kad izlaziš iz ormara. Svi bi to željeli probati, ali ne usude se. A ja sam to uspio sa mojom Jelenom. Prepjevajte u pjesmu, brate, dobro vam stoji. Razmišljamo o turneji po trajektnim pristaništima. Dok vi čekate, Jelena i Prlja vas zabavljaju. Odabir naših pjesama je baš kao ono glazura na torti. Izuzetno cijenim da na neki način i školujete našu publiku. Život nije ono putovanje liftom i slušanje iste muzike non stop u krug. Zato glasajte za Par dva. Finale. Meni je pobjeda uopće da sam tu bila s Prljom. Uopće nisam zamišljala da ćemo doći tako daleko. Veliko hvala svima. Iznenađujuća je podrška koju smo doživjeli. I onda još s Prljom pjevati njihovu stvar. Jedan naš skriveni dragulj. Lombardo Benale za finale. Tako da idem sa čistom radošću. Ni brige, ni pameti. Pamet je samo višak u finalu. Par dva. Motor hoću, mama. I još nam je i Funky koji nam je ostao fenomenalna stvar. Motor hoću, mama. Ona, au! Opet smo prosvjetitelji. Ja sam toliko stvari smišljao u autobusu od Rijeke do Zagreba koje sam htio reći, ali sad ih se uopće više ne sjećam. Par dva.